Dobar dan, moje ime je Luka i čast mi je zadovoljstvo sve vas pozdraviti u ime UNA tima. Suvremena doba donosi izazove čovečanstvu u obliku novih komunikacijskih potreba koje su dostigle neophodnost zadovoljavanja Maslovljevih bioloških potreba, a u nekim slučajevima čak ih i prestigle. Banalan primjer, danas je nekim ljudima važnije provjeriti svoj Facebook profil od doručka. U takvom okruženju potrebno je iznova probuditi i razviti temeljne čovjekove vrijednosti koje ljudski duh čuva svoje srži, a koje su donekle zapele u letargiju uzet često površnih i neispunjujućih zahtjeva svakodnevnice. Na vrhu ovih vrijednosti stoji humanost kao temeljna ljudska vrlina i uvjet postizanja daljnjih i većih koraka na putu čovječanstva ka svom razvijenijem obliku bez kojih isto srlja u stagnaciju i propast. Razvijenost i primjena novih medija u današnje vrijeme ne mora nužno značiti alijenaciju od pravog čovjekovog duha. Štoviše, korištenjem svih mogućih dostupnih resursa i novih komunikacijskih tehnologija, moguće je humanost i solidarnost dovesti u prave globalne okvire 21. stoljeća i globalizirati ih u tolikoj mjeri da s bilo kojeg kutka svijeta moguće poslati pomoć, ali je i primiti. Tu na scenu stupa internet i koncept društvene mreže koje bi omogućili globalno povezivanje ljudi i širenje duha pomaganja po sloganu misli globalno, djeluj globalno. Lokacija ograničena u smislu vremena i prostora više ne postoje, te se stoga ideja društvene mreže u pravom smislu tih riječi doima pravim odgovorom na izazove koje globalizacija stavlja pred čovječanstvo u osvit dosad nezamislivih tehnoloških i ostalih mogućnosti. Buduća društvena mreža bi putem raznovrsnih atraktivnih aplikacija i virtualnih ravni mogla na pravi način zaintrigirati prosječne online korisnike apelirajući na želju za pomaganjem imanentno svakom čovjeku. Ne samo to, ovaj projekt bi mogao iznjedriti novi kulturološki fenomen u obliku mreže koja stvara i oblikuje trendove. Nedugo nakon njenog postavljanja na net, samo korištenje ove mreže bi mogli postati trend i nezaobilazni must do za sve one koji žele jednim klikom osvojiti svijet. Mladi su tu ključna demografska populacija koja nosi sve online zanimljivosti, pa tako i ovaj. Posebne help teme, poput sponzoriranja djeteta u nekoj zemlji u razvoju ili pak organiziranje redovnih obroka za jedan dom za umirovljenike, bi mogle zainteresirati ljude koji do sad nisu našli svoj koz, odnosno svoj razlog za učestvovanje u nekoj vrsti pomoći, te apelirati na one koji već služe svojoj lokalnoj zajednici da svoje ideje i želje za organiziranjem veće pomoći na zanimljiv i efektan način ostvare u najkraćem mogućem roku.